Želite započeti s kriptotradingom? Prvi korak je otvaranje Binance računa. Idite na Binance stranicu i kliknite na Binance stranicu i kliknite na Ali, registracija. Tijekom registracije upišite moj posebni welcome kod u referral code polje i odmah ostvarite do 20% povrata na naknade. Ne zaboravite, ovako štedite od prvog dana. Nakon unosa osnovnih podataka slijedi KYC verifikacija. Samo učitajte identifikacijski dokument i selfie, gotovo je za nekoliko minuta. Za još lakše trgovanje, preuzmite Binance aplikaciju na mobitel i sve vam je dostupno u pokretu. Binance je najveća svjetska mjenjačnica kriptovaluta s milijunima korisnika i najnižim naknadama. Nakon što se verificirate, odmah možete položiti sredstva i krenuti s trgovanjem kriptovalutama već danas.